Croatian Perspective provides television programs that encourage, edify, educate, and inform. Ovdje smo mi u našoj ovoj dvorani imali dosta ljudi različitih provenijencija i bilo je zanimljivih razgovora, diskusija, pitanja. Evo u tom nizu imamo jednog mladog čovjeka, vjerojatno on najmlađi od svih koji se dolaze k nama, ja pretpostavljam tako. Možda i najdraži. Možda i najdraži. On dolazi iz Zagreba, ja sam ga prvi put susreo prije 2 dana, je tako? Da je tako nešto. Znam da je gospodin Golubić vodi nacionalne demokrate, tako im je naziv, mladih u Hrvatskoj, koji nisu u politici u Hrvatskoj, nisu u Saboru, nisu još nigdje, tek počimaju nekako, zaživjeli su. Ono što sam ja rekao na kraju mise je da im je u stvari središnji cilj vraćanje toga nacionalnog u Hrvatskoj. Bio je riječ o nacionalnim interesima, nacionalnoj kulturnoj baštini itd. itd. Osim toga, ja vjerujem da je zanimljivo poslušati što to mladi ljudi u Hrvatskoj misle, kako razmišljaju, zašto im sve ovo skupa doma ne odgovara, zašto su kritični na sustav kao takav, na poteze politike ili ne politike kao takve. Zato evo, ja vam zahvaljujem i izražavam dobrodošlicu. Dobar dan, dame i gospodo. Moje ime je Dejan Golubić, evo kao što ste mogli čuti malo prije. Ja vam se prvo svima zahvaljujem na vašem dolasku i na vašem odazivu danas ovdje. Iskreno, jako mi je drago da sam imao priliku biti na misiji i vidjeti Hrvate kako su organizirani i u inozemstvu. Moje ime je Dejan Golubić, predsjednik sam pokreta Nacionalni demokrati. Kako bismo promijenili trenutnu situaciju u državi, osnovali smo pokret Nacionalni demokrati. Pokret je zajednica hrvatskog naroda koji želi stvoriti državu kako zaslužuje. Svaki hrvatski građanin u našoj državi ima pravo, ima želju živjeti dostojanstveno i ponosno. Mi smo ti koji mu tu želju možemo ispuniti. Pokret Hrvatski nacionalni demokrati je zajednica građana koja ima za svoj cilj primijeniti sve političare u našoj zemlji. Mi ne želimo koalirati s nikim, ne želimo koalirati sa onima istima koji su tu državu pljačkali. Mi želimo ostvariti 51% na izborima, primijeniti ono što je do sada učinjeno pogrešno. Mi možemo pružiti svakom našem građaninu dobar život. To je naš glavni cilj i glavni motiv. U proteklom razdoblju, nakon stvaranja Hrvatske države, nakon dugog niza godina, hrvatski narod je sustavno pljačkan i uništavan. Mi smo ostali potlačeni i nismo dobili ono što smo zaslužili i ono što nam pravedno pripada zbog žrtve koja je dana za našu nezavisnu državu. Mi smo ovdje danas da bismo to promijenili, da bismo ispravili tu nepravdu. Naš je cilj hrvatskom narodu pružiti pošten, dostojanstven i život kakav zaslužuje. Trebamo hrvatske građane, trebamo sve one koji ne mogu spajati kraj s krajem u Hrvatskoj, koji nemaju od čega živjeti. Naš narod treba izaći i reći sada je dosta. Dosta je lopovluka, pljačke, varanja. Hrvatskom narodu je dosta lošega života. Hrvatski narod na svojoj zemlji može i mora živjeti ponosno, dostojanstveno i bogato. Svaki naš građanin može i mora imati dostojanstvenu plaću kao što imaju i sve druge visoko razvijene države. Treba im biti pružena prava demokracija koju danas nemaju, demokracija koju druge države uživaju. U našoj državi u ovom trenutku vlada plutokracija, vlada volja 160 ljudi koji zajedno surađuje bolje nego iti jedna stranka sama. Svi oni zajedno su pokrali ovu državu i stvorili ovako kako mi je danas. Naši građani, 95% ili više njih, nema od čega spojiti s kraj s krajem. Jedva otplaćuje svoje kredite za svoje kuće i stanove. Pitanje je vremena kada će cijela država bankrotirati. Mi smo ovdje da taj narod povedemo u bolju budućnost. Ja očekujem od hrvatskog naroda da mi se priključi, da im pomogne, da zajedno izađemo i da zajedno napravimo promjenu. Temelj svega na ovom svijetu je obitelj i vjeru u Boga. Mi smo tu vjeru u Boga izgubili. Masovni mediji koji kontroliraju hrvatske vlade i hrvatski političari su nam uništili svaku nadu za boljim životom. Razjedinili su obitelj, odvojili hrvatski narod od crkve, odvojili Hrvate u zemlji i inozemstvu, stvorili međusobnu mržnju, stvorili podjele u hrvatskom narodu kako bi oni mogli s njime lakše upravljati. Mislim da tu nepravdu moramo ispraviti. Mi moramo promijeniti i vratiti vjeru hrvatskom narodu u Boga, stvoriti obitelj, ponovno povezati, vratiti hrvatske iseljenike u domovinu. Hrvati moraju živjeti svi zajedno
u jednoj državi, spojeni, bez razdvajanja, bez ikakvih podjela. Mi moramo biti jedno. Hrvatski narod je jedno. Uz vjerom u Boga i bolju budućnost mi to možemo zajedno napraviti. Mi smo već sada stvorili programe za hrvatsko iseljeništvo. Mi te programe moramo provesti u onom trenutku kada mi promijenimo ovu političku situaciju. Danas naši mediji, utjecaj političara je razjedinio Hrvate u domovini od Hrvata u iseljeništvu. Sada to jednostavno moramo promijeniti. Moramo osvijestiti hrvatski narod kolika je pomoć iseljeništva bila kroz cijelu povijest. Mi moramo hrvatskom narodu reći što se stvarno događa. Kao što sam ranije spomenuo, hrvatski narod je u potpunosti razjedinjen. I to je volja njihova, tih političara, tih medija, da razjedine hrvatski narod, da je njima lakše vladati. U onom trenutku kada smo mi zajedno, mi to možemo promijeniti. Naša ideja da se Hrvatima u iseljeništvu pruži prilika da se vrate u domovinu, da započnu svoj život tamo, otvore svoje poslove, donesu svoj kapital i započnu pošten posao. Ono što se događalo do sada u prošlosti je bilo svaki Hrvat koji je pokušavao legalno započeti svoj posao u Hrvatskoj je bio sustavno uništavan ili ucjenjivan. Kada više nije mogao, kada je vidio da više nema druge mogućnosti, napuštaju domovinu i zatvaraju svoj posao. Mi smo ti koji želimo svim Hrvatima pružiti priliku da se vrate u domovinu, jer znamo da u domovini mogu stvoriti svoje poslove, svoje obitelji, osnovati svoje poduzeća i donijeti svoj kapital koji su teškom mukom zaradili vani.